Znači ono kao wow, nešto drugčije. Čak su jedni vidjeli i krijesnice ovdje. To su popeli malo previše. Ja sam Miroslav. Ja sam Martina. I mi stojimo iza 4 mudraca. Ovo pivo morate probati zato što je toliko vas vuče, njegova boja i tekstura da ćete htjeti još. Mi stojimo iza ove kvalitete, iza ovog hladnog režima koji mu znači daje da je uvijek kvaliteta baš onakva kakvu smo i proizveli. Znači sud smo, sve je zatrpano. Daj svima, pa daj tam to premješte, pa ne znaš kućeš više staviti. Nema odmora, nema stajanja, nema predaha. Što se tiče proizvodnje, još su tu i dvoje male djece, tako da stvarno nema... Nekad znamo maštati o trenucima kad smo znali gledati neku seriju ili tako nešto, a sad je to onako, čini nam se... Imali smo vremena za film, sad je ono... Nemoguća misija. Pivo će nam biti tu po cijeloj Hrvatskoj, to nam je super, znači ljudi će čuti za nas. Da, što je veliki pomak, znači od onog gdje smo bili. Nismo dalje od 15 km praktički prodali, a sad idemo po cijeloj Hrvatskoj.